što je dna bris. Deoksiribonukleinska kiselina, poznata kao DNK, je nukleinska kiselina koja se nalazi u svim živim organizmima, i sadrži genetske upe za život. Ljudska bića dijele preko 99,9 podijeljen istog DNK, međutim, mala količina koja se razlikuje među ljudima je ono što nas čini jedinstvenim. Subtilne razlike u DNK profilu svake osobe također se koriste za određivanje obiteljskih odnosa i osnovne genealogije. Kako bi se testirala DNK osobe, dna uzorak se mora uzeti za proučavanje ili usporedbu. Dna obrisak je jednostavno struganje uzeto iz unutarnjeg dijela obraza na ono što izgleda kao preveliki pamučni obrisak iako je koncept DNK znanstvenicima bio pozna desetljećima, korista način testiranja i proučavanja nije bio razvijen sve do 1980-ih. Od tada, DNK testiranje je postalo prihvaćena methoda za određivanje očinstva, za traženje genealoških korijena, pa čak i za osuđivanje ili oslobađanje od optužbi za osobe optužene za zločin. Prvi korak u korištenju DNK testiranja je osigurati uzorak DNK ispitani kao potrebom dna obriska. Dna obrisak, ili bukalni obrisak, najlakše je i najčešće korištena methoda za dobivanje uzorka DNK pojedinca. Brz je, bezbolan i učinkovit. Dugi obrisak, koji nalikuje dugom kutipu, umetnuti je u usta i zatim izgreban po obrazu. Ova jednostavan proces uspjeva prikupiti dovoljno DNK za obavljanje opsežnog DNK testiranja, u većini slučajeva. Dna dobivena na pomoću dna obriska obično se može pohraniti tijekom dugog vremenskog razdoblja u slučaju da se naknadno testiranje mora obaviti kasnije. Jednom kada se dobije dna obrisak, može se koristiti za izvođenje usporednih testova u svrhu utvrđivanja očinstva ili za dokazne svrhe. Osim toga, DNK obrisak se može koristiti za opću genealošku studiju dna kako bi se odredila baština pojedinca. Testiranje DNK se općenito smatra iznimno preciznim kada se pravilno izvodi kada se koristi za utvrđivanje očinstva, DNK obrisak uzima se i od djeteta i od pretpostavljenog, ili navodnog oca, a zatim se uspoređuje jedni s drugima. Većina sudova u Sjedinjenim američkim državama smatra da je pozitivan DNK tez dovoljan dokaz da se zakonski utvrdi očinstvo djeteta. Testiranje DNK također se koristi kako bi se isključili potencijalni osumnjičeni za kazneno djelo ili osudili optuženika na suđenju. Posljednjih godina, DNA testiranje je također korišteno za oslobađanje osuđenih kriminalaca koji su pogrešno osuđeni korištenjem trenutne DNK tehnologije koja je bila nedostupna u vrijeme osude. Ljudi također mogu zatražiti dobrovoljni DNK profil koji može dati pojedinačne informacije o tome koji je postotak njegove ili njezine baštine, primjerice bijelog, afričkog, latinoameričkog ili azijskog podrijetla.